Dobrodošli na Jim Beam kanal. Ja sam profesorica Renata Lovrinčević-Buljan i danas ću vam pokazati što se to nalazi u mojoj torbi i bez čega to ja ne mogu. A da budem ovako puna energije do kraja dana i da budem zdrava, a i lijepa. Ajmo vidjeti. Evo, ja ću prvo s reda. Nešto zbog čega me moji klijenti malo više vole. A to je pištolj za masažu. Kažu da će pretrpjeti bilo koji trening kad ih čeka masaža na kraju. To je baš nešto što je čak možda skroz je lagano, ali možda najteži dio u mojoj torbi. Dalje, tu je uvijek još jedna dodatna majica. S obzirom da cijeli dan i cijelu godinu sam najčešće u špalinama, čak i ne volim baš rukave jer uvijek mi je vruće, stalno sam u pogonu i to traje satima, do 10 sati, ali nekada se umirim i želim da mi je toplo i uvijek ponesem majicu i sa rukavima da me dobro ugrije i da se osjećam. Tu je uvijek i komplet, često volim svijetle boje i ljudi me poznaju po bojama. Evo, kao i danas, u sred zime, u mene je toliko jedna proljetna boja, ali u toku dana možda nekad promijeni mood kao i svaka žena i onda ponesem još i uvijek jedan crni, kao što je ovaj crni jednostavni Jim Beam komplet, da trening može biti brutalniji. Bez da pazim da će me nešto zašporkati, a znamo da toga u džimu imam. Što je iduće? Naravno, hidratacija cijeli dan, tu je moja boca. Naravno, dezodorans, to je must have. Mirisi su mi jako važni. Tu je uvijek i parfem, malo još dodatno osvježiti dan. Pa još neka mirisna krenica. Znači, želim kad prođem kroz teretanu da me pamte po mirisu i da nauče nešto iz toga. Naravno, osvježivači, neki bombončići ili žvake. Mobitel se non stop čisti, tako da su uvijek tu neke papirnate maramice i tekućina za čišćenje. Naočala, koje također uvijek imam u torbi. Jer ako ima neku pauzicu, a mi Dalmatinci uvijek imamo sunca i volimo sunce, i uvijek su tu još neke dodatno naočale. Ako ode na kavicu, da jednostavno svoje naočale uživam na suncu. Tu je novčanik. Veliki jer želim da imam sve kartice, keš, sve je tu. Također imam još tu neke za masažu rekvizitiće. Tu je uvijek i krunica. Bože, pomozi mi da izdržim dan. Elastične trake, uvijek znači dodatni rekviziti za moje klijente. Uvijek je tu neka i voćka. Malo da osvježim i dah i dignem još dodatnu energiju. Ali tu su i, sad ja moram vidjeti ime čokoladica, i uvijek je tu, recimo preferiran ovu Raw Bar od Jim Beama. Volim orašaste plodove i ono mi zaista griz po griz traje jedan cijeli dan. Tako da, kad me pitaju odakle ta energija, evo, tu je sve. Samo od toga, puno tekućine i energije nedostaje. Uvijek kažu kako imam sređenu kosu, ali tu kosu moram čuvati i od nekih promjena, kao što je možda kiša kao danas. Tako da, ako imam neku pauzicu, uvijek je tu kišobran. Ovo niko nije, ja mislim, izvadio iz torbe. Evo ga, to je sve. To je sve što mi treba u jednom danu. Ne treba baš puno, da? Ali sadržaj moje torbe se stalno mijenja i zaista sadržaj nije uvijek isti, osim ovih nekih stvari koje su fiksne, a sve drugo je jako promjenjivo i uvijek zanimljivo. I na kraju, kako bi to bilo da bude samo jedna torba? Imam i dvije. A zašto ova? Zato što mi je najbliže telefon, po cijeli dan tražim po teretani i stalno molim klijente da me nazovu, da nađem gdje mi je mobitel. Zato sam uzela
ovu torbicu koja mi je wow od Bispinka. Tu mi stane što? Ono što meni treba. Mobitel. Malo popraviti. A znaš što me pitaju ljudi, moji klijenti? Je li ista cijena kad si našminkana i bez? Tako da je tu uvijek malo olovke koju čak stavim i bez ogledala. Evo ga, puna cijena. Evo, to je sve za danas. Nadam se da ste uživali i da ste sada zadovoljili tu znatiželju šta je u mojoj torbi. I voljela bi da mi pišete, prijavite se na kanal Jim Beam i napišite što se nalazi u vašoj torbi. Ili možda da mi nešto nedostaje. Vidimo se, gledamo se, pratimo, motiviramo. Pusa!